Mit o velikoj zamjeni stanovništva. Moja je misija da pokušam vratiti Hrvatsku Hrvatima. Tvrdim da država ne obavlja svoju funkciju i da je Schengen krepa. Riječ je o teoriji zavjere, poznatoj kao velika zamjena stanovništva. Teoriji prema kojoj se migracije namjerno potiču kako bi se izmijenila demografska slika i identitet europskih zemalja. Što zapravo stoji iza ove teorije zavjere? Posljednjih se godina u hrvatskoj javnosti, posebno na društvenim mrežama, spominje velika zamjena stanovništva. Ovu teoriju zavjere zagovaraju ekstremni desničari i nacionalisti diljem zapadnog svijeta, a prema njoj nevidljive globalne elite imaju tajni plan da iskorijene bijelo stanovništvo u Europi i SAD-u. Teorija je u Europi i svijetu dobila zamah 2015. kada je zbog rata u Siriji bio povećan priljev izbjeglica. Riječ je o opasnim dezinformacijama koje su više puta poslužile kao pogonsko gorivo za antiimigrantske politike, za nasilje, ali i terorističke napade bijelih supremacista. Tako se Brenton Tarrant, koji je 2019. godine na Novom Zelandu ubio 51 osobu u džamiji i islamskom centru, pozivao upravo na veliku zamjenu stanovništva. Migranti su česta meta dezinformacija u Hrvatskoj. Budući da sve češće za život i rad odabiru Hrvatsku, strani radnici česta su meta političara. Kogod je ovih dana posjetio Zagrebački advent, vidio je na tisuće migranata, Nepalaca, Pakistanaca. Marin Miletić iz stranke Most jedan je od političara koji opetovano šire teoriju zavjere o velikoj zamjeni stanovništva. Plenkovićeva politika je ta koja radi na zamjeni stanovništva. Njegov stranački kolega Miro Bulj u listopadu prošle godine najavio je čak osnivanje građanske straže, te dodao da su spremni pucati na migrante. Ja ću organizirati, bit ću prinuđen samozaštitu. Štitit ćemo svoju djecu, svoje obitelji od ilegalnih migranata koji donose svoje ratove, koji su teroristi, to je dokazano. Marko Milanović Litre iz stranke Hrvatski suverenisti u siječnju je u Saboru nadodao i da postoje kulture s kojima ne možemo tako lako napraviti suživot, te dodao da ga ta izjava ne čini ksenofobom. Mlade Hrvatice i Hrvati koji su radno sposobni ste raselili svojim politikama i korupcijom. A kao zamjenu uvodite jeftinu radnu snagu iz kulturološki neprihvatljivih zemalja kako bi krpali svoje propuste. U stvarnosti, socijalna i ekonomska prava stranih radnika i radnica u Hrvatskoj su sužena. Oni rade teške fizičke poslove, u nesigurnim uvjetima rada, često preko posrednika, a žive u nagužvanim stančićima. Tražitelji azila su u još gorem položaju, a migranti na granicama nerijetko doživljavaju neljudski tretman. Prema Europskom društvenom istraživanju stavova o migracijama iz 2021. godine, građani i građanke Hrvatske imaju umjerene stavove. Buduća istraživanja pokazat će jesu li dezinformacije o migrantima, izbjeglicama i stranim radnicima i radnicama utjecale na stavove javnosti. A dotad velika zamjena stanovništva ne postoji. Potrudimo se bolje upoznati naše sugrađane i sugrađanke bez obzira na naciju, vjeru ili boju kože.